Evo kolegice i kolege, od nas iz opozicije kao i kolegica Petir koja je jedina ovdje ostala od strane HDZ-a ne brojim namjerno predsjedavajućeg zato jer on mora biti ovdje htio ne htio. Jedino je kolegica Petir ovdje ostala svojom voljom. Reći ću nekoliko stvari koje mislim zapravo sumiraju cjelokupnu situaciju u kojoj smo se našli. Prvo je da smo iz ovog čitavog slučaja naučili da će se prije vratit OURI nego što će HDZ mijenjati ovaj zakon. Tako da ako je problem u nomenklaturi iz prethodnog perioda, kažem, prije će se vratit ta ista nego da oni mijenjaju zakon. Zašto oni neće mijenjati zakon? Iz razloga koji je zapravo napokon Bačić javno ovdje priznao danas, a to je da je HDZ oko pitanja prava na izbor svake žene, slobode svake žene, nečega što je osnovno ljudsko pravo, što je Ustavni sud rekao, da je ustavno pravo, zapravo podijeljen. I nemaju konsenzus iznutra. Ono što je zanimljivo pri tome jest da oni taj konsenzus nisu imali niti oko Istanbulske konvencije, to znamo. Imali su isto takvu podijeljenost. Međutim, premijer Plenković je ipak uspio progurati Istanbulsku konvenciju, jer je tad bila u pitanju njegova međunarodna reputacija. Ali kad je u pitanju su životi žena u Hrvatskoj, onda nema potrebe da trudi, da se trudi i forsira konsenzus u HDZ-u. Sve to i cijeli ovaj okvir unutar kojeg je današnja rasprava upućuje samo na jedno, a to je licemjerje. Licemjerje i HDZ-a, svih onih koji podržavaju takvu politiku. Licemjerje Mosta, licemjerje suverenista i svih onih koji negiraju ženino pravo na izbor, a istovremeno nisu spremni, niti bi ikada zabranili pobačaj. A da do toga nikada neće doći, rekla mi je davno moja bivša kolegica Sanja Sarnovka, neke 2006. još. I obrazložila mi je to ovako i to još uvijek stoji. Dok postoji institut alimentacije i većina muškaraca u Hrvatskom saboru nikad neće doći do zabrane pobačaja. Jer to njihovo moraliziranje i zauzimanje pozicije kao za život, a protiv izbora i prava žene na izbor, dolazi isključivo zbog potrebe stvaranja te slike. Ali kad bi došli, što se kaže na Megdan, niko ne bi od njih digao ruku za to. To je ono što je činjenica. Stanje u kojem smo se mi našli, u kojem se našla naša sugrađanka Čavajda, nije slučajno. Stanje u kojem je trudnicama ugrožen život, u kojem sustav ne želi obaviti zahvat na koji imaju zakonsko pravo, nije slučajno. Dakle, ovo stanje u kojem se zakon opstruira na skali od ponižavajućeg prozivanja i sramoćenja po ginekološkim ambulantama do faktičkog onemogućavanja prava na prekid trudnoće, ono je rezultat 30 godina direktnog djelovanja HDZ-a i njegovog političkog kadroviranja po bolnicama. I rezultat licemjera u kojem to rade ispod žita, a nikad neće biti spremni izglasati zakon kojim bi onemogućili pobačaj. Ali su omogućili eskalaciju priziva savjesti. Međutim, ni ta eskalacija priziva savjesti nije slučajna. Rezultat je i sustavnog, moralnog, političkog i materijalnog pritiska na naše liječnike koji se priklone jednom svjetonazoru, jednom shvaćanju koje degradira žene i odriče im i dostojanstvo i njihova temeljna prava. Rezultat je izgradnje kulture oportunizma. Oportunizma. Kao nužnog uvjeta za obnašanje bilo koje rukovodeće funkcije u našim zdravstvenim ustanovama kojima upravlja država, a zapravo HDZ izjednačujući sebe sa tom državom. Dakle, zahvalna ću biti do kraja života našoj sugrađanki Čavajdi jer je razotkrila vaše licemjerje do kraja.